provedbi operacija širokog spektra, poglavito usmjerene na napadne operacije. Ujedno je zamišljena kao vježba koja će podne položaje do vatru da se ostvaruje drugi valjbeni vod. Kao što vidimo, zašto? Ili Phaetona, a koji se mogu postaviti prostor direktno na borbena vozila. Nakon otvaranja prolaska u minskom polju, treći tim... Dok nije gužva, jer poslije će se brzo svi razići, idemo po planu, ja bih vam želio svima... Ste me još jedan put ponosnim kao načelnik glavnog stožera. Izuzetan je ponos stajati pred vama, izuzetan je ponos biti na čelu Hrvatske vojske koja ima ovakve svoje vojnike, dočasnike i časnike.